Lijep vam pozdrav, naši dragi gledatelji. Na početku smo još jednog izdanja naše emisije Dnevni divan. Evo što vas to čeka u sljedećih sat i pol vremena. U Dnevnom divanu pogledajte. Kampanja Milijarda ustaje, usmjerena na podizanje svijesti o raširenosti nasilja nad ženama i djevojčicama, i ove godine organizirana i u Vinkovcima. Vinkovačka srednja strukovna škola domaćin međužupanijskog natjecanja učenika frizera. Đakovčanka Matea Gazilj odlazi na godinu dana u Boliviju gdje će raditi sa siromašnom djecom. Ostanite s nama. Ali prije nego što počnemo s našim temama, kao i uvijek, prvo ćemo pogledati najnovije vijesti. Dobar dan, pratite vijesti. Hrvatski sabor danas plenarni radni tjedan započinje raspravom o izmjenama zakona o privatizaciji INE, kojima se članak 10. zakona na temelju kojeg Hrvatska ima ekskluzivna prava vezana uz kontrolu nad promjenama u vlasništvu društva, mogućnost veta na određene odluke uprave te pravo prvokupa cjelokupne ili dijela imovine usklađuje s pravnom stečevinom Europske unije. Prema prijedlogu, stjecatelj dionica INE koji želi prijeći prag od 50% dionica, o tome bi trebao obavijestiti resornog ministra te mu predati dugoročni plan upravljanja poslovanjem. Vlada bi, temeljem mišljenja ministra, donijela odluku o suglasnosti za stjecanje dionica u roku 30 dana. Općinsko odvjetništvo žalilo se na neodređivanje mjera opreza Darku Kovačeviću Daruvarcu, a o tom će zahtjevu odlučivati viši sud. Odvjetništvo je objasnilo da su podnijeli žalbu jer smatraju da u konkretnom predmetu postoje okolnosti zbog kojih je bilo moguće i potrebno odrediti predložene mjere opreza, te da njihovo trajanje sukladno zakonskim odredbama nije ograničeno rokovima trajanja istražnog zatvora. Slučaj Daruvarac već mjesecima je u fokusu hrvatske javnosti, a njegovo premlaćivanje djevojke i nereagiranje onih koji su to gledali mnogima je i dalje neshvatljivo. Novo je samo jedan slučaj koji je zahvaljujući kamerama dospio u javnost. Svakih sat vremena u Hrvatskoj je zlostavljana jedna žena. Kako bi se osvijestio problem, u Hrvatskoj se 7. godinu provodi kampanja Milijarda ustaje. Naime, prema statistici, svaka treća žena u svijetu tijekom svog života bila je žrtva silovanja ili fizičkog nasilja, čime se dolazi do brojke od milijarde žena i djevojčica, po čemu je kampanja i dobila ime. U sklopu zdravstvenog odgoja sata razrednika, ali mi u škole provodimo radionice o prevenciji nasilja u mladenačkim vezama, kroz kojih u stvari upućujemo u to kako se ponašati i kako stvarati kvalitetnu vezu. €900.000 vrijednost je prekograničnog projekta Hrvatska-Srbija naziva Take Care. Cilj projekta bio je podići pristupačnost i kvalitetu zdravstvenih i socijalnih usluga namijenjenih starijim i nemoćnim osobama te osobama s invaliditetom kroz razvoj palijativne skrbi i socijalnih usluga. U Vinkovcima je održana završna konferencija projekta, čiji je nositelj udruga Bubamara, a partneri Opća bolnica Srijemska Mitrovica, Dom za starije i nemoćne Ilok, Regionalna razvojna agencija Srijem iz Rume i Caritas Sveta Anastazija iz Srijemske Mitrovice. U potpunosti je opremljen bolnički odjel u Općoj bolnici Srijemska Mitrovica. Odjel je za palijativno zbrinjavanje i terminalna faze bolesti. Oformili smo mobilne timove, 7 mobilnih timova u Vukovarsko-srijemskoj županiji koji su obilazili nešto manje od 1000 korisnika. Isto tako razvili smo jednu web aplikaciju koja prati podatke o korisnicima i evidencije. Ali mislimo da priča o palijativi koja je do prije 20 mjeseci bila manje razvijena, manje se o njoj pričalo. Danas ona poprima ipak neke kvalitetnije oblike, a ja sam siguran da je to i zahvaljujući ovom projektu. Nakon dvije pripremne utakmice prošloga tjedna, remija protiv Otoka 1-1 i visoke pobjede nad Slavoncem iz Komletinaca 7-0, Nebesko Plavi ovog će tjedna odigrati još dvije pripremne utakmice.
Jednu u gostima i jednu na domaćem terenu. Prvo će u subotu Cibalija gostovati kod trećeligaša Bedema iz Ivankova, dok će u nedjelju na domaćem terenu dočekati Orašje. Obje utakmice su zakazane za 15 sati. Vrijeme danas, djelomice, a na Jadranu i pretežno sunčano. Ujutro ponajprije u Lici, uz prolazno više oblaka može biti slabog snijega. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a na Jadranu umjerena i jaka podno Velebita i Biokova na udare olujna bura i sjeverac. Najviša dnevna temperatura zraka između 4 i 9, a na Jadranu od 8 do 12 Celzijevih stupnjeva. A nakon dnevnih aktualnosti donosimo i stanje na cestama. Za sve skupine vozila otvoreni su autocesta A1 Zagreb-Split-Ploče, autocesta A6 Rijeka-Zagreb, Jadranska magistrala, državna cesta DC1 Karlovac-Slunj-Knin-Split, stara cesta kroz Gorski kotar, Krčki most, Paški most. Kolnici su mjestimice vlažni i skliski u Lici i Gorskom kotaru. Mogući su odroni, vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje u uvjetima na cestama te održavaju sigurnosni razmak između vozila. Podsjećamo i vozače motornih vozila da i tijekom dana uz dobru vidljivost voze s upaljenim dnevnim ili kratkim svjetlima zbog zimskog računanja vremena. Naravno, svim vozačima i svim sudionicima u prometu želimo sigurnu vožnju.
Došli smo i do naših glazbenih minuta. Izvođač današnjeg našeg glazbenog hita je Parni Valjak. Tumačiš nebesa, otkud ti pravo na to? I kako to da u život mi se miješaš, a ja te nisam pozvao? Kad pred Boga stanu, vjera ne poznaje zlo. Vjera je ljubav, vjera ne mrzi, zašto ne govoriš to? Vrijeme je Bog, vrijeme svodi račune, što ćeš biti, uvijek odlučuje sam. Vrijeme je Bog, vrijeme svodi račune, koliko grijeha je tvoj. Vrijeme je Bog, vrijeme svodi račune, kad dođe vrijeme za to. A nakon Parnog Valjka s nama je u studiju i naš prvi blok današnjih gostiju. Naime, u petak se u Vinkovačkoj srednjoj strukovnoj školi održava međužupanijsko natjecanje učenika frizera. U studiju pozdravljam profesoricu iz srednje strukovne škole Vinkovci, Branku Dučmelića. Dobar vam dan, dobro nam došli. I također dvije učenice, predstavnice Vinkovačke škole ujedno na ovom natjecanju. Valentina Lučić, Valentina, dobar dan. Te Emilija Vrapčenjak, Emilija također, dobar dan. Na početku evo, možemo prepustiti možda riječ profesorici dok se cure malo opuste. Ili je veća trema možda kod profesorice? Pa dobro. Možete nam evo malo za početak reći, znači o čemu se zapravo radi međužupanijsko natjecanje? Dakle, u petak
9. veljače u Srednjoj strukovnoj školi Vinkovci održat će se međužupanijsko natjecanje. Radi se o novom modelu natjecanja pod nazivom Borski iz Kroješa i ovo je prva stepenica, dakle, do državnog natjecanja koje će se održati u Zagrebu na Velesajmu. Znači, sva strukovna zanimanja bi trebala na tom jednom mjestu taj dan, odnosno dva dana koliko će to trajati, natjecati se. Vinkovci su već bili domaćin i državnog natjecanja učenika frizera, čini mi se, prošle godine, ako ne i godinu prije, je li? Pretprošle godine međužupanijsko, prošle godine državno natjecanje, ali znači mi smo onako dobri domaćini i uvijek svi rado dolaze. Bilo je uistinu prošle godine mnogo učenika iz svih krajeva Hrvatske. Bilo je zanimljivo? Da, bilo je zanimljivo. Zaista je bilo puno sudionika i naša škola je bila jako uspješna kao inače, jer smo već čitav niz godina na vrhu što se tiče natjecanja frizera, doduše i u drugim strukama, ali evo, danas predstavljamo frizere. Da. Cure, vjerujem da ste vidjeli kako je to bilo prošle godine, kako se vama to činilo? Pa evo, zanimljivo. Nadam se da ćemo postići što bolje rezultate. I eto. Jeste li bile taj dan tamo? Na prošle godine na natjecanju, jeste? Pa bile smo kad je bilo kod nas u škole, kad je bilo natjecanje, smo gledali, da. Da. Kako vam se to sve činilo? Pa jako interesantno i zanimljivo. Kako kako je taj zanat jako napredovo i... Kakve su bile frizure? Pa svečane i dnevne frizure, a muške su po uličnoj modi, koliko se sjećam. Profesorice? Da, to je sada, znači to je nešto što je prošlost. Mi idemo po novim pravilima. Nova pravila su, ja sam bila i u radnoj skupini za izradu tehničkog opisa i modela zadatka, tako da sam upućena još šta i kako to je. Dakle, promjene su jako velike. Učenici će raditi na međužupanijskoj razini dva modula, dakle dva zadatka. Jedan zadatak se odnosi na izradu ženske frizure na obojenoj, raspuštenoj, dugoj kosi i radit će i na jedna te ista učenica, dakle, radit će i na muškom modelu šišanje i bojenje ulične mode. Je li to sad teže, lakše? To je sada puno teže zato što oni ne znaju što će raditi. Mislim, znaju što će raditi, ali ne znaju koju frizuru. Kada bude natjecanje, povjerenstvo prosudbeno će izabrati između ponuđenih fotografija jednu i šemu. Dakle, fotografija za žensku lutku i šema za mušku i po tome će oni raditi. S tim da moraju i bojati i frizure raditi i šišati mušku lutku. Dakle, to je puno, puno složenije. To su tako te novine. Znači, idemo prema nekoj višoj razini natjecanja. Kakvim zadacima se možda nadate? Imate li nešto što priželjkujete? Pa ne znam, koja god bude, mi smo jako uvježbane, jako smo puno trenirali i nadam se da će rezultati biti zadovoljavajući. Možemo i tebe čuti, imaš ti nešto što priželjkuješ, neku frizuru posebnu koja ti onako najbolje odgovara pa za napraviti? Pa naravno da ima neka teža i neka lakša, ali ono, ja sam spremna na sve i vjerujem da će to biti sve dobro i da će sve dobro. Profesorice, kako ste se pripremali i zašto ste izabrali baš ove cure? Pa njih su, zapravo mi smo imali školsko natjecanje prije Božića. Na tom školskom natjecanju sve znači, učenice... Znači morala se zaraditi ulaznica. Tako je. Dakle, među njima, među učenicama trećeg razreda, koje su se mogli natjecati i niži razredi, ali ipak one su dostigle jednu višu razinu i mogle su se natjecati i možemo kod njih primijeniti sve ovo što smo zamislili. Znači, natjecanje je provedeno u školi i one su bile najbolje. Tako da, inače, po jedna učenica dolazi iz svake škole, jedino mi smo domaćini pa zato možemo se natjecati s dvije učenice. Velika prednost. Pa je, velika je prednost, ali velika je i odgovornost. Treba sve to pripremiti jer ovo je sve nešto novo. Znači, ljudi koji dolaze iz ove tri županije donose samo lutke i svoj pribor, a materijal i sve ono što će koristiti mora opskrbiti škola. Naravno,
Tu nam je pomogla županija, sponzori. Evo, zahvaljujemo se svima koji su učestvovali i doprinijeli da se ovo ostvari. Očito ste se pokazali kao dobar domaćin državnog. Pa da, sigurno. Agencija s kojom surađujemo i koja nam sve to, koja nam je šef, oni se uvijek pozivaju na nas jer su onako sigurni da ćemo mi to odraditi kako treba. I budući da sam ja bila u povjerenstvu, onda je nekako bilo logično da ljudi iz radnih skupina i organiziraju sa školama, naravno s ravnateljem i svi koji su tu. Nakon školskog prvenstva, kada ste i dobili zapravo sudionice međužupanijskog natjecanja, jeste li možda nešto posebno odrađivali s njima, pripremali se baš za natjecanje? Pa one se pripremaju, da, sa svojim mentoricama. Valentina ima mentoricu Marijanu Matošević, a Emilija Josipu Bobovec. Dakle, svaka sa svojom učenicom se priprema. Malo nam je problem što oni rade na lutkama, znači sve to što će odraditi malo je teže na lutkama nego na živim modelima. Mislim na bojenje prije svega. Smijem malo uho zarezati. Pa može. Neće se žaliti. Kako izgledaju cure zapravo te pripreme? Što vježbate? Koliko često? Pa vježbamo jako često i vježbamo naravno i kod kuće i u školi. I da vježbamo te frizure, imamo neke s interneta. Jel, slične frizure i onda vježbamo po njima i eto. Jako tjedno puno sati odradimo i vježbamo jako puno. Nije problem možda sve to uz ove klasične školske obveze? Pa, malo je, ali sve se to uspije stići. Profesori imaju razumijevanja, ustupaju vrijeme. Za vrijeme nastave znači mogu otići, ako sad pogotovo ovih zadnjih dana, tako da svi surađujemo. Ništa nije znači problem? Ne. Hoće li biti problema? Cure su nam sad treći razred, uskoro izlaze na tržište rada. Kako je stanje zapravo po pitanju frizera, frizerki? Pa ja mislim one koje su uspješne, koje su tako kreativne, darovite, da i pogotovo ove cure koje budu na natjecanju, koje se natječu, obično neko ih prepozna. I uvijek završe negdje u salonu. Prošlogodišnja učenica koja je i proglašena najboljom učenicom u Hrvatskoj, dobila je radno mjesto u Zagrebu. Usput se i školu je dobila nagradu Šegeta Hlapića. Tako da, dakle, ona je našla svoje mjesto, a i ostale koje su u tom dijelu, znači koje su dobre i koje rade, koje prepoznaju se. Prošle godine je Vinkovačka škola imala predstavnika na državnom? Da, kažem, ta učenica koja je, dvije su zapravo bile prvakinje. Mi smo lani imali, znači prije su radile, jedna učenica radila na muškom modelu lutke, a druga na ženskom. Ove godine one rade i jedno i drugo. Znači ove od lane su obje osvojile prva mjesta. Znači, dobro se radi u školi. Jako dobro. Što su možda te prednosti zbog čega zapravo tako dobre rezultate postižu? Pa evo, mi smo... Imali neka posebna tajna? Pa do sada je... Nije bilo, mislim, tajne. Kolegice koje rade u praksi, dakle, nastavnica Marijana i Josipa, one pripremaju u praktičnom dijelu. Ja sam bila zadužena za tušu teoriju, čega više nema. Znači, od ove godine nema testova, dakle pismene provjere znanja, ali one svoju teoriju moraju pokazati kroz praksu. Tako da to sve ima nekog smisla. Znači, sad na ovom natjecanju one će morati znati složiti recepturu, odabrati boje prema fotografiji. Dakle, i teorijsko znanje tu mora doći do izražaja. Kako je teže raditi ili kako je lakše raditi u praksi ili u teoriji? Oboje podjednako. Mislim da je više lakše primijeniti nego baš naučiti. Što više volite, raditi baš onako konkretno, šišati ili možda nešto učiti iz bilježnice, knjige? Pa više ja osobno volim raditi. Ja više tu naučim i ovo je samo teorija, naravno teorija se mora znati da bi se znalo raditi, ali zabavnije je i pokazujem svoje kreativnosti i sve što treba.
kroz praksu. Da, znanje je temelj svake kreativnosti. Tijekom školovanja učenice imaju svake godine praktični dio, praksu? Tako je. Da. One su po klasičnom sustavu obrazovanja. Po završetku školovanja one bi trebale još jednu godinu kod obrtnika odraditi i onda polagati pomoćnički ispit i onda tek, znači, dvije godine ono, što ne kažu, stažirati. Ja. Tu je mali propust po meni, zato što po jedinstvenom modelu obrazovanja učenice nakon završetka treće godine su mogle odmah početi raditi, odnosno ići na staž. Nakon dvije godine stiču pravo polaganja majstorskog ispita i onda su tek ono, u pravom smislu frizerke. Tako da, evo, ove godine opet imamo upisane po jedinstvenom modelu obrazovanja, a koliko čujem zbog novih reformi da će od jeseni sljedeće godine, znači, krenuti i dualni sustav. Ima li dovoljno učenika u frizerskoj školi? Da, mi uvijek popunimo znači cijeli razred. Možda bi mogli još više, ali evo uvijek dovoljno nam je jedan razred. Pretežno to zapravo budu učenice? Pa evo, ja sam razrednica u prvom razredu i imam dva učenika. Mm-hmm. Dva dečka koje su se odlučila biti frizeri. A vidjeli smo i prošle godine je bilo i učenika dosta na natjecanju, naravno. Da, ne znam zašto, ali dogodi se. Često je zapravo da dečki su možda na kraju, u konačnici, uspješniji od djevojaka. Valjda su predaniji. Jer djevojke na kraju i obitelj, i posao, mm-hmm, djeca i sve to skupa. Valjda malo ih... Malo ne stignu. Da. Dečki, oni su ono baš predani. Tako da, evo, sad mislim da je u redu da spomenem da će njihov rad ove godine ocijeniti tri frizera poznata. Naš Krešimir Španić iz, dakle, Vinkovaca, Zdravko Cedli iz Đakova i Tibor Vitaković iz Osijeka. Dakle, to je naše prosudbeno povjerenstvo. Neka od tih imena su mi čak i poznata kroz medije. U posljednje vrijeme isplivaju nekako ti frizeri koji nešto postignu, pa im se i pridaje veća medijska pozornost. Pa da, postignu. Mislim, ova tri frizera su zaista poznata. Krešimir je u našoj sredini i možda ljudi ne znaju zapravo šta to znači, njegov barbershop i sve to što on radi. To je nešto stvarno veliko. Gospodin Vidaković, isto tako, njegova majka je bila poznata sutkinja, Sofija Vidaković, i on je nastavio njenim putem, tako i uvijek rado surađuju s nama. Gospodin Cedli, on je isto natjecatelj na svjetskoj razini, tako da zaista imamo ljude koji znaju svoj posao i koji će odraditi i znati prepoznati koji su najbolji na ovom natjecu. Mi ćemo sada ostaviti malo škare i mašinice sa strane, vratit ćemo se našim curama frizerkama, a kratko ćemo se prebaciti u Vukovar, gdje je naša Željka Maloševac. Naime, u Vukovaru je održana promocija videospota Vukovar za sva vremena, a više ćemo saznati, baš kao što sam rekao, od Željke Maloševac i njezinih sugovornika. Lijep pozdrav, Marko, tebi u studiju. Dakako, lijep pozdrav svim našim gledateljima ispred malih ekrana. Upravo, kako si rekao, mi se nalazimo u Vukovaru, točnije u Vukovarskoj gradskoj vijećnici. Ovdje je prije nekoliko trenutaka završila promocija videospota naziva Vukovar za sva vremena. A o čemu je točno riječ, čućemo od mojih današnjih gostiju. Sa mnom je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Lijep pozdrav. Lijep pozdrav vama, kolegama u studiju i svim gledateljima. I s nama je Marina Sekulić iz Turističke zajednice grada Vukovara. Lijep pozdrav vam. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, Vukovar za sva vremena, video spot, rađen godinu dana. Čuli smo na preskonferenciji, kako je uopće došlo do ideje za njegovu izradu? Pa, odlučili smo se sukladno strategiji koju imamo, koju smo prije 4 godine naručili, krenuti po sajmovima, i tamo smo vidjeli da zapravo gradovi koji ozbiljno računaju na prihode od turizma, oslanjaju se na razvoj turizma, imaju i takve materijale. I to je bio povod i okidač zapravo da smo i mi počeli razmišljati o tome prije nekakvih 2-2,5 godine. I kako sam i rekao malo prije, na tiskovnoj sredinom 2017. smo se odlučili zapravo ići u tom pravcu, angažirali
moram se i pohvaliti evo Vukovarca koji je i radio Darija Matića sam promotivni materijal u nešto duljem periodu od godinu dana. S tim smo dobili presjek Vukovara kroz sva godišnja doba, kroz većinu manifestacija koja se tijekom godine održavaju u gradu Vukovaru i siguran sam da će zapravo poslužiti svrsi, a to je svakako posjet i promocija Vukovara na sajmovima, ali i pred posjetiteljima grada Vukovara. Evo, naši gledatelji upravo imaju prigodu vidjeti ovaj spot na malom ekranu. Imate trominutni spot i jedan u dulje verziji. Tako je, jedan od 3 minute, jedan od 8 minuta. Kako je direktorica turističke zajednice gospođa Sekulić rekla, ovaj trominutni je puno povoljniji za prikazivanje na sajmovima jer je kraći. Ali naravno da svako onaj tko voli Vukovar, tko bi volio uživati u tim kadrovima na malo jedan opušteniji način, da je za njega i ova verzija od 8 minuta tu. A naravno da ćemo ga također i mi iskoristiti u svakoj prigodi koja nam bude zgodna, od sajmova, od svečanih sjednica gradskog vijeća itd. itd. Tko je sve sudjelovao u spotu? A građani grada Vukovara su se rado odazvali, pretpostavljam. Jesu. Pa mislim, uglavnom su to kadrovi iz redovnih zbivanja koje imamo na bazi godine u gradu Vukovaru. Znači, tu nema nekih posebnih glumaca koji su sad ubačeni, a da nisu redovno tu. Ali ono što mogu reći, pohvaliti ili zahvaliti je svakako da je i naš veslački reprezentativac, gospodin Damir Martin, sudjelovao baš u ovome što mu najbolje ide u veslanju i njega ćete vidjeti kako maše u tom spotu. Ali, kažem, svi građani grada Vukovara i umjetnici s kojima grad Vukovar surađuje. Zapravo je cilj promovirati Vukovar kao poželjnu turističku destinaciju. Kada govorimo o turizmu, gospođo Sekulić, što kažu brojke? Jeste li zadovoljni? Pa, zadovoljni smo. Naravno, naše brojke su u porastu. Evo, kao što sam i rekla, bilježimo znači, povećanje u broju noćenja za malo više od 4%. Tako da nas evo to iznimno veseli. A prije svega valja naglasiti da je tu povećanje broja dolazaka i stranih gostiju, što nas zaista veseli, što pokazuje da su naši odlasci na sajmove, naša prezentacija bilo samostalno, bilo kroz klaster Slavoniju ili nekakve druge mogućnosti urodila plodom. I taj trend će se zasigurno idućim godinama nastaviti. Isto tako, evo i porast broja dolazaka kruzera, znači tu imamo povećanje preko 30.000 posjetitelja, 31.000 nešto se posjetilo. U prošloj godini to je do sada rekordan broj dolazaka, 231 brod je pristao u Vukovaru. Na što se temelji njihov turistički obilazak, dakle kada pristanu u Vukovar? Gdje ih sve vodite? Što im sve pokazujete? Uglavnom su to posjeti našim muzejima. Znači imamo dva vrhunska muzeja znači, koja se zaista nalaze na kulturnoj karti Europe, koja su zanimljiva, moderna, edukativna i nešto evo drugo. I mogu upoznati sve naše posjetitelje sa poviješću grada, to je Muzej Vučedolske kulture, Gradski muzej Vukovar, nagrađivani muzej. Isto tako, gradska jezgra, barokni dio grada, obnovljen ponovno u svom starom sjaju. To su zaista ono glavni obilasci koji konzumiraju naši posjetitelji sa kruzera. Evo tu bi isto naglasila lijepu suradnju koja se odvija između Gradskog muzeja Vukovar i naše glazbene škole. Znači, kad dođu posjetitelji s kruzera u muzej, i dobiju jedan glazbeni program. Tu evo promoviramo opet i našu nadarenu djecu iz glazbene škole i ostvarujemo evo tu sinergiju i suradnju između raznih odgojno-obrazovnih i kulturnih ustanova u gradu Vukovaru. Jedan dio posjetitelja s kruzera zainteresiran je i za našu nedavnu povijest, znači za ratna događanja. Tu su predviđeni obilasci dale na groblje ili evo na Ovčaru, tako da evo pokrivamo sve segmente. Meni je iznimno drago da se taj broj posjetitelja u gradu Vukovaru povećava što se tiče posjetitelja sa kruzera. Znači nismo više samo luka gdje se pristaje i odlazi dalje, nego smo zaista odredište i tu su evo opet naša promocija. Evo sad ćemo koristiti ovaj promotivni spot i odlasci evo na sajmove i razno razni dolasci novinara. Imali smo prošle godine preko 7 novinara, blogera, influencera koji su posjetili grad, koji su evo prenijeli svoja iskustva, doživljaje ljepote grada dalje. Prije nego što čujemo još malo statističkih podataka, gradonačelniče, koliko Vukovar želi zapravo temeljiti svoj turizam na ratnom turizmu? Je li vam to cilj? Ili je cilj obuhvatiti sve ono što Vukovar nudi? Sve što Vukovar nudi. Znači, naravno da je memorijalni turizam vrlo važan segment turističke ponude grada Vukovara. Na kraju krajeva i naša povijest i vrijednosti koje živimo iz dana u dan.
Tako da to je, ja ću reći davno, znači prije 4 godine je zapisano u novu strategiji razvoja turizma grada Vukovara, gdje je naravno taj memorijalna komponenta, vrlo važna komponenta, ali naravno da nije jedina. Znači tu još imamo puno sakrivenih i neotkrivenih bisera koje grad Vukovar ima, na kojima još jako puno treba raditi, ali naravno čak i u ovom memorijalnom dijelu još tu priča nije ispričana do kraja. Treba još puno rada, truda, razmišljanja. Ima prostora za napredak još. Ima jako puno i to je, mislim, ono što je pred nama, zadaća koja je pred nama. Međutim, kažem, ove brojke koje je spomenula i direktorica Sekulić, sama ta brojka od 73.000 noćenja u gradu Vukovaru na bazi godine, mislim da govori dovoljno za sebe. I svakako se nadamo da ćemo u periodu koji je pred nama sa novim atrakcijama u gradu Vukovaru doći i premašiti brojku od 100.000. Hoće li jedna od atrakcija, možemo to tako nazvati, biti novo obnovljeni vodotoranj? Naravno, to je po meni, pa mogu reći zapravo i slobodno da će biti najjača atrakcija grada Vukovara. To je objekt koji je sam po sebi impozantan, koji je bio atrakcija i onako zapušten i bez ikakve reklame, a nakon one 2016. kada smo zapravo išli u snažnu promociju i akciju obnove vodotornja, Vukovarskog vodotornja, simbola hrvatskog zajedništva, od tada je on naprosto postao, da budem ja modern pa da kažem, brend. I svakako očekujemo da će on postati jedna atrakcija, ali malo i kad uđete dublje, nema puno gradova koji imaju nekakav toranj. Mada postoji na razini, globalnoj razini udruga gradova u svijetu sa poznatim tornjevima i svakako ćemo gledati, aplicirati i tamo se uključiti. Međutim, doista svi ti gradovi su nekakve i turistički vrlo atraktivne destinacije i iskoristit ćemo tu poziciju kako bi naravno postali još atraktivniji, ali nije to jedino. Čuli ste i o adrenalinskom parku u Vodici i o mnogim nekim novim pričama koje tek pripremamo i koje će ugledati svjetlo dana. Čućemo sad koje su to još nove priče, što se još priprema, što kaže zapravo ta turistička strategija, na što trebate dakle obratiti pozornost. Prema strategiji tri glavna zapravo stupa razvoja turizma u gradu Vukovaru su memorijalni, kulturni turizam i rijeka Dunav, odnosno prirodna baština koju mi baštinimo ovdje na ovom području. I na temelju toga, evo to nam je zapravo putokaz, to nam je smjer na kojem se razvijamo. Iz dijela kulturnog turizma ovdje bi buduće neke ili projekte u tijeku svakako istaknula budući arheološki park na Vučedolu uz muzej koji je već sad sam po sebi atrakcija i naravno evo projekt turističke integracije Franjevačkog samostana u kulturnu turističku ponudu grada Vukovara. Isto projekt koji treba evo završiti sredinom ove godine i dobit ćemo time još jedan muzej, još jednu atrakciju i jednu zapravo uvid u turiznicu Franjevaca i Franjevačkog samostana na ovom području. Uz naravno i osnovnu javnu turističku infrastrukturu kao što su šetnice, kao što su biciklističke staze i tu evo u koordinaciji sa gradom Vukovarom turistička zajednica surađuje i radimo na pripremi tih projekata, njihove realizacije, mogućnosti kandidiranja na razne fondove, bilo evropske, bilo nacionalne. Pa evo vjerujem da ćemo u budućnosti zaista još više zasjeti, još više imati atrakcija i potencijala, zapravo atrakcija iz potencijala koji se tu trenutno nalaze i da ćemo biti i postati, ako nismo to, veći top destinacija kulturnog turizma u Hrvatskoj i šire. Spomenuli ste turističku infrastrukturu, tu svakako se ubrajaju i smještajni kapaciteti koji su zapravo na području cijele županije nekako problem. Kada god dođe veća masa ljudi, nema ih se gdje smjestiti. Kako je stanje po tom pitanju u Vukovaru? Grad Vukovar trenutno raspolaže sa 968 ležajeva u samom gradu. To su 31 objekt. Nama je drago evo da su i privatne inicijative prisutne. Naime, 5 novih objekata se u odnosu na 2017. otvorilo u 2018. I interes i dalje postoji. Nama redovito dolaze evo privatnici ili budući privatnici, raspituju se o mogućnostima, znači prepoznaju razvoj turizma i prepoznaju sebe, odnosno svoj dio kolača u tome. I to nas iznimno veseli, naravno da ćemo podržati svaku takvu inicijativu. Evo i za sam kraj, gradonačelniče, možete pozvati sve ljude da dođu u Vukovar kao poželjnu turističku destinaciju, a to će ih zapravo pozvati i turistička zajednica, Hrvatska turistička zajednica, vi ćete ovaj spot proslijediti njima kojeg će oni također koristiti u promotivne svrhe.
Pa mi se trudimo i naravno da ću pozvati i pozivam uvijek. Međutim, mislim da je potrebno naglasiti i osvijestiti tu situaciju oko turizma kao značajne grane kod nas u našoj županiji. I mislim da smo mi tu kao grad napravili značajne iskorake, a biti će oni još i veći u budućnosti. Međutim, na tragu ove naše strategije o kojoj smo razgovarali, znači i ona nam je ukazala, jednako kao iskustvo posjete europskim destinacijama, da mi moramo uključiti jednu širu priču u to, znači od Iloka do, ne znam, Bošnjaka sa Muzejom šumarstva, pa čak i susjedne županije sa Kopačkim ritom, Đakovom, Osijekom. Znači mi moramo početi gledati sebe kao jednu destinaciju, da li ćemo je nazvati Podunavlje ili Istočna Hrvatska. Jedna ili šira slika. Šira slika, kako bi zapravo svi skupa profitirali, jer svaka naša općina, grad može naći nekakve posebnosti po kojima možemo povećati našu atraktivnost i onda u sinergiji zajedno ići prema stranim tržištima. Evo, svojim riječima budućeg zajedništva završit ćemo naš razgovor. Hvala vam na razgovor. Hvala vama. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste toliko iz Vukovara u kojem je malo čas promoviran video spot Vukovar za sva vremena. Marko, vraćamo se tebi u studiju. Željka, hvala tebi naravno i tvojim sugovornicima. Mi se vraćamo našim gošćama u studiju. Podsjetimo još jednom, u petak se u Vinkovcima održava međužupanijsko natjecanje učenika frizera, domaćin škola, srednja strukovna škola Vinkovci. S nama u studiju profesorica iz te škole Branka Dučmelić te predstavnice Vinkovačke škole Emilija i Valentina. Već smo dosta čuli o samom natjecanju, evo možemo još malo čuti od samih cura zašto ste se zapravo odlučile za ovo zanimanje. Pa ja sam se odlučila već od malena, od osnovne škole još. Voljela sam uvijek frizirati mamu, sestru, sve u okolici i to me baš jako zainteresiralo. Iako mi se svidio taj zanat i uspjeh ostalih frizera. Što su govorile mame i možda prijateljice koga si već šišala ranije? Kakvi su njihovi dojmovi? Pa bili su jako zadovoljni sa ovim... Sa frizurama? Da. Šišaš li još uvijek možda tako ponekad prijatelje, prijateljice svoje? Pa naravno. Sve više. Govori nam profesorica. Kod tebe? Pa evo isto, ja sam od malih nogu isto uvijek frizirala i uvijek su mi govorili da ću biti frizerka. I mama mi je isto uvijek nadahnivala da radim ono što volim. I naravno to sam i upisala i sad volim što to radim i nadam se da ću i nastaviti u budućnosti to raditi. Naravno, imate li možda nekakvu omiljenu frizuru ili frizure koje volite raditi? Pa najviše pletenice. Ove tradicionalne i ovako obične isto. Koliko su one zahtjevne? Pa nisu jako, više su tradicionalne ako se sa više pramenova radi, ali jako lijepo ispadne. Pletenice i kod tebe ili možda nešto drugo? Pa ja inače volim svečane frizure i što se radi isto na natjecanjima, to je meni jako zanimljivo. Što nakon završetka škole, već smo spomenuli, treći ste razred, uskoro završavate. Kroz razgovor ste nam i to već rekle, vidite se u ovom poslu, što mislite, hoćete li pronaći posao? Pa naravno, ja se vidim u ovom poslu uvijek i nadam se da ću naći negdje gdje budem zadovoljna jako posao. Profesorice, inače već smo i to spomenuli, malo to tržište rada po pitanju frizera, kako je stanje možda po pitanju vaših učenika koji izađu iz srednje strukovne škole Vinkovci, evo vidimo, nerijetko postižu i dobre rezultate? Da, oni nisu prepoznatljivi samo u našoj sredini, nego i šire. Tako da, sjećam se jednog natječaja u Zagrebu, kada je jedna naša učenica javila se na natječaj i pitala je da li treba napisati nešto o sebi tako. Taj poslodavac joj je rekao, samim tim što ona dolazi iz naše škole, iz srednje strukovne škole Vinkovci, to njemu puno znači da ništa ne mora više. Tako da... Veliki plus. Veliki plus, zato što se mi već unazad jedno 7 godina nalazimo na vrhu u Hrvatskoj, što se tiče evo, učenika, natjecanja njihovih, i tako da smo mi zaista prepoznatljivi. I ja se nadam da će one naći svoje mjesto u ovom poslu, zato što su one i jako odgovorne. Dakle, ne samo da dobro rade,
zato će se i natjecati, nego su one jako dobre učenice, odgovorne, zaista izvršavaju sve svoje obaveze na vrijeme i odlične su obje. Što zapravo čini jednu odličnu frizerku? Jednu odličnu frizerku što čini? Znači, predanost tom poslu. Neko ko će biti dobar frizer, znači neće gledati na vrijeme, joj, ja moram ići ovamo, moramo namo, ja moram. Znači, one, evo, baš što se tiče sad natjecanja, onaj ko ne može biti predan, ne može ni uspjeti. Te njihove pripreme, budući da je sve došlo nekako, i taj pravilnik i zadaci u zadnji čas, one su to prihvatile. Znači, odiču se svog slobodnog vremena, dolaze kad god njihove majstorice traže od njih i to ne može svako. Zato one tu i jesu. Osim samog tog čina šišanja, znamo kako to bude, recimo, kod muških frizera, uvijek frizeri komentiraju nešto i stanje u nogometu i sve to poznata i ona su sa serija što se tiče Brice i Hajduka. Kako je stanje u ženskim salonima? Moraju li cure i tu možda biti dobre na riječima ili je samo dovoljno dobro raditi rukama? One moraju biti komunikativne. Ne baš previše. Frizerke moraju biti komunikativne, moraju se znati nametnuti, moraju puno stvari. Znači, zato su one i dobre u teoriji. Dakle, moraju prepoznati oblik lica korisnika, preporučiti im odgovarajuću frizuru jer ne mogu svi nositi istu frizuru. Znači, boje isto tako. Znači, puno stvari one tu moraju prepoznati, moraju. Doduše, tu radi tu i iskustvo je bitno, ali mislim da su i u dobrim salonima gdje mogu stići još ono dodatno što ne mogu u školi. U školi naučiti. Znači, oni osnove, ono sve poškolske, oni to nauče u našem praktikom u školskom, a sve ostalo kod majstorica u kojima obavljaju praktičnu nastavu. Emilija, Valentina, što vi kažete zapravo na tu temu? Pa dogodi li se možda ponekad da klijent kaže da nije zadovoljan frizurom? Pa dogodi se da, ali uspije se popraviti i korisnik naravno uvijek na kraju bude zadovoljan. Koliko je važna po vama ta komunikacija s onim tko se dođe ošišati? Pa komunikacija je meni uvijek važna jer tad se privuče i korisnik, jer nikom nije ugodno u tišini. I naravno trebamo pričati kakvu frizuru želi i što korisnik želi da mi napravimo. I to ćemo naravno pokušati što bolje napraviti. Pokušat ćete najbolje napraviti naravno i na ovom natjecanju. Što očekujete od natjecanja? Jako odlične rezultate. Što znači jako odličan rezultat? Plasman na državno natjecanje? Molim? Plasman na državno natjecanje, bili naravno zadovoljni bili s tim? Da, naravno. To nam je cilj. Profesorice, zapravo koliko odlazi na državno natjecanje učenika? Dva učenika. Samo dva učenika i svake regije dolazi po dva učenika. Državno natjecanje, još jednom podsjetimo, će biti? U Zagrebu, ne znamo još datum točan, ali na Velesajmu. Znači, to će biti spektakl. Po uzoru na Volkskrs natjecanje koje je održano u Budimpešti, sad prošli jesenas, mislim u 10. mjesecu da je to bilo. I evo, po uzoru na to natjecanje odigrat će se sve u Zagrebu na Velesajmu. No, prije državnog, naravno, petak, međužupanijsko natjecanje u školi u Vinkovcima. Pa možda još, ako nekog zanima od naših gledatelja, može li netko doći pogledati ili je zatvoreno za javnost? Naravno, mi smo možda i zato tu da pozovemo sve one koje zanima, koji žele vidjeti kakve su to novine, koji prate rad škole, bit će nam dragi gosti. Znači, u prostoru škole, u frizerskom salonu i u onom okolnom prostoru mogu svi doći i pogledati šta ćemo mi to raditi. A bit će zanimljivo kao i svake godine ranije. Cure, naravno, mnogo sreće na natjecanju i hvala na današnjem gostovanju. Hvala vam što ste nas pozvali.
Mi i dalje nakratko ostajemo u ovoj školi. Kampanja Milijarda ustaje u svijetu se, pa tako i u Hrvatskoj, održava već 7. godinu za redom kao inicijativa usmjerena na podizanje svijesti o raširenosti nasilja nad ženama i djevojčicama. I ove godine inicijativa je održana u Vinkovcima, baš kao što sam već spomenuo, u srednjoj strukovnoj školi. Svakih sat vremena u Hrvatskoj je zlostavljena jedna žena. Svaka peta mlada osoba doživljava često provjeravanje i izrazito ljubomorno ponašanje u vezi. 58% mladih u dobi od 16 do 26 godina doživjelo je nasilno ponašanje od partnera. Govore to rezultati istraživanja provedenog u okviru projekta Love and Respect, prevencija nasilja u adolescentskim vezama. One Million Rising, odnosno Milijarda ustaje, naziv je pokreta osnovanog prije 7 godina u kojemu sudjeluje i Hrvatska. Kroz pokret se progovara o zastrašujućim podacima o broju zlostavljanih žena. Cilj, kontinuirano podizanje svijesti o ovom globalnom problemu. U znak podrške ustali su 6. godinu i vinkovački srednjoškolci, učenici srednje strukovne škole i drvodjelsko-tehničke, njih 120. Većina njih je jako sretna što sudjeluju u tim akcijama zato što razmišljaju o tome da se bore za sebe u budućnosti. Aktualni slučaj Daruvarac kao i nedavni slučaj žigosanja srednjoškolke u Zadru najnoviji su primjeri nasilja prema djevojkama, a ujedno i mladoj populaciji. Osobno nisam, znači da je mene neko u bilo kojim trenucima zlostavljao, osim u jednom trenutku kad sam bila sama na kolodvoru, pa tad mi je prišao jedan stari muškarac i htio je da me poljubi, što to sam odmah normalno odbila. U takvim trenucima normalno da razumijem osobe koje se ne znaju braniti, jer ja sam se isto osjećala bespomoćni. A primjer kako imam tih malo izostavljene djece, dosta njih, primjer dečki, ili uglavnom sastave se tako i onda zezaju tako te osobe, psihički i fizički isto. Kako reagiraš u tim slučajima? Pa ja sam dosta osoba koja ne može gledati to baš i onda uvijek pomogne i zaustavi to. Nažalost, mnoge žrtve imaju strah od prijavljivanja nasilja. Zbog nedostatka adekvatnog zakonskog okvira kojim bi se stalo na kraj nasilnicima, brojni slučajevi ostanu skriveni ne samo od javnosti, nego i od institucija koje bi trebale biti uključene. Sve veći zamah uzima i nasilje putem novih tehnologija, a nasilje često ne bira mjesto ni vrijeme. Pogotovo u školi, znači uvijek bude takvih slučajeva da neko nekog provocira ili govori ružne riječi, na primjer ružan si, to je to si napravio. Znači, ne znam, riječi koje nisu primjerene, koje uopće ne bismo trebali govoriti drugim osobama jer nikad ne znamo kako će to utjecati na jednu osobu. U sklopu zdravstvenog odgoja sata razrednika, ali mi u škole provodimo radionice o prevenciji nasilja u mladenačkim vezama, kroz kojih u stvari upućujemo u to kako se ponašati i kako stvarati kvalitetnu vezu. Uz plesne korake vinkovački srednjoškolci poslali su važne poruke žrtvama nasilja, ali i onima koji će u budućnosti to postati. Da su snažni, da se ne mora ničega bojati, da je uvijek neko uz njih, čak ako se to njima u tom slučaju nikad ne čini. Jako je bitno da neko to prijavi jer samo tako mu jedna osoba može pomoći i da pita starije osobe za savjet ili mlađe, samo da pita nekog jer sami možemo, ali ne baš koliko bismo mogli s nekom drugom osobom. Da se ne boje, da se bore za sebe i da prijave to nasilje. Dignite svoj glas jer upravo sada u Hrvatskoj je negdje žena zlostavljena. Pokretu Milijarda ustaje možete se pridružiti u četvrtak u 12.15 u Vinkovačkoj pješačkoj zoni. Hvala vrijedna naravno inicijativa, a mi ćemo se u nastavku malo opustiti uz zabavne minute.
Dobar dan, pratite vijesti. Hrvatski sabor danas plenarni radni tjedan započinje raspravom o izmjenama zakona o privatizaciji INE, kojima se članak 10. zakona, na temelju kojeg Hrvatska ima ekskluzivna prava vezana uz kontrolu nad promjenama u vlasništvu društva, mogućnost veta na određene odluke uprave te pravo prvokupa cjelokupne ili dijela imovine, usklađuje s pravnom stečevinom Europske unije. Prema prijedlogu, stjecatelj dionica INE koji želi prijeći prag od 50% dionica, o tome bi trebao obavijestiti resornog ministra te mu predati dugoročni plan upravljanja poslovanjem. Vlada bi temeljem mišljenja ministra donijela odluku o suglasnosti za stjecanje dionica u roku 30 dana. Općinsko odvjetništvo žalilo se na neodređivanje mjera opreza Darku Kovačeviću Daruvarcu, a o tom će zahtjevu odlučivati viši sud. Odvjetništvo je objasnilo da su podnijeli žalbu jer smatraju da u konkretnom predmetu postoje okolnosti zbog kojih je bilo moguće i potrebno odrediti predložene mjere opreza, te da njihovo trajanje sukladno zakonskim odredbama nije ograničeno rokovima trajanja istražnog zatvora. Slučaj Daruvarac već mjesecima je u fokusu hrvatske javnosti, a njegovo premlaćivanje djevojke i nereagiranje onih koji su to gledali mnogima je i dalje neshvatljivo. Novo je samo jedan slučaj koji je zahvaljujući kamerama dospio u javnost. Svakih sat vremena u Hrvatskoj je zlostavljana jedna žena. Kako bi se osvijestio problem, u Hrvatskoj se 7. godinu provodi kampanja Milijarda ustaje. Naime, prema statistici, svaka treća žena u svijetu tijekom svog života bila je žrtva silovanja ili fizičkog nasilja, čime se dolazi do brojke od milijarde žena i djevojčica, po čemu je kampanja i dobila ime. U sklopu zdravstvenog odgoja sata razrednika, ali mi u škole provodimo radionice o prevenciji nasilja u mladenačkim vezama, kroz kojih u stvari upućujemo u to kako se ponašati i kako stvarati kvalitetnu vezu. €900.000 vrijednost je prekograničnog projekta Hrvatska-Srbija naziva Take Care. Cilj projekta bio je podići pristupačnost i kvalitetu zdravstvenih i socijalnih usluga namijenjenih starijim i nemoćnim osobama te osobama s invaliditetom kroz razvoj palijativne skrbi i socijalnih usluga. U Vinkovcima je održana završna konferencija projekta čiji je nositelj udruga Bubamara, a partneri Opća bolnica Srijemska Mitrovica, Dom za starije i nemoćne Ilok, Regionalna razvojna agencija Srijem iz Rume i Caritas Sveta Anastazija iz Srijemske Mitrovice. U potpunosti je opremljen bolnički odjel u Općoj bolnici Srijemska Mitrovica. Odjel je za palijativno zbrinjavanje i terminalna faze bolesti. Oformili smo mobilne timove, 7 mobilnih timova u Vukovarsko-srijemskoj županiji koji su obilazili nešto manje od 1000 korisnika. Isto tako razvili smo jednu web aplikaciju koja prati podatke o korisnicima i evidencije. Mislimo da priča o palijativi koja je do prije 20 mjeseci bila manje razvijena, manje se o njoj pričalo. Danas ona poprima ipak neke kvalitetnije oblike, a ja sam siguran da je to i zahvaljujući ovom projektu. Nakon dvije pripremne utakmice prošloga tjedna, remija protiv Otoka 1-1 i visoke pobjede nad Slavoncem iz Komletinaca 7-0, Nebesko Plavi ovog će tjedna odigrati još dvije pripremne utakmice. Jednu u gostima i jednu na domaćem terenu. Prvo će u subotu Cibalija gostovati kod trećeligaša Bedema iz Ivankova, dok će u nedjelju na domaćem terenu dočekati Orašje. Obje utakmice su zakazane za 15 sati. Vrijeme danas, djelomice, a na Jadranu i pretežno sunčano. Ujutro ponajprije u Lici, uz prolazno više oblaka može biti slabog snijega. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a na Jadranu umjerena i jaka, podno Velebita i Biokova na udare, olujna, bura i sjeverac. Najviša dnevna temperatura zraka između 4 i 9, a na Jadranu od 8 do 12 celzijevih stupnjeva.
A nakon dnevnih aktualnosti vraćamo se u studio našim gostima, odnosno našoj gošći. S nama u studiju je mlada Đakovčanka Matea Gazilj, po zanimanju defektolog, koja uskoro putuje u Boliviju gdje će godinu dana raditi u jednoj misiji sa siromašnom djecom. Više o svemu reći će nam naravno ona sama. Matea, dobar dan, dobro došla. Dobar dan, hvala vam puno na pozivu. Matea, znači putuješ u Boliviju, ovako jedna netipična destinacija, pogotovo ne ideš turistički, kao što sam već rekao, misiju raditi sa siromašnom djecom, pa otkud zapravo sve to? Pa evo, mogu reći da nekako je to neki put koji možda mi je već bio i prije nekako predodređen. Od osnovne škole sam u biti nekako gledala slike Afrike, pa sam si mislila kako bi to u biti bilo dobro da ja nekad tako odem. I onda tijekom fakulteta zapravo sam dobila poruku svoje prijateljice i duhovne asistentice sestre Gabriele iz Frame Đakovo, jer sam članica te Frame 8 godina. I pitala me bi li išla volontirati, odnosno u misije, bi li bila spremna ići na godinu dana. Pa sam ja odmah rekla da osjećala sam to kao neki znak da bi sad stvarno trebala, jer sam to stvarno dugo u biti priželjkivala. I rekla da u Boliviji je jedan fratar iz Hrvatske, rodom iz Bosne, koji traži u biti sada volontere da po prvi put odu tamo raditi s djecom. I ja sam odmah pristala i onda se sve dalje počelo događati zapravo. Znači, po prvi puta putuješ na ovako jedno putovanje, zapravo pa dugačko? Tako je, da, tako dugačko, da, nisam nikad. Sve svako bila turistička, kraća ili neki projekti, tako da najdalje što sam išla je Europa. Nedavno si završila fakultet? Tako je, u 9. mjesecu sam obranila diplomski, tako da sam svježi edukacijski rehabilitator. Koliko je ovo srodno tvom zanimanju? Pa dosta zapravo. Ja sam i općenito na faksu imala dosta prakse i s djecom s teškoćama i s djecom urednog razvoja u različitim vrtićima, školama, centrima. Tako da u biti i ovo su sve djeca koja su, ajmo reći, zanemarena na neki način. Puno njih odrasta bez biološkog oca, puno njih odrasta općenito bez roditelja jer tamo nije rijetka situacija da su djeca ostavljena kumovima, na primjer, tako da su to djeca koja odrastaju u socijalnoj deprivaciji, tako da je to dosta blisko mojoj struci. Što zapravo možda još znaš o tome svemu? Koliko si istraživala prije nego što si se odlučila reći da idem ja u Boliviju na godinu dana? Pa nisam ništa iskreno istraživala. Kad sam dobila tu poruku želim li ići u misiju u Boliviju, ja sam odmah rekla da. Nisam uopće puno razmišljala jer sam znala da je to nešto što želim, a sad hoće li to biti Bolivija, Afrika, nije mi bilo sad to toliko važno, ali zapravo kad sam se našla, to je bio 6. mjesec prije, znači to je prije godinu i pol, sam se našla s fratrom Frejvicom Vrbićem kod kojeg ja idem u Boliviju. On je došao na godišnji odmor u Hrvatsku i onda sam zapravo tu me on pitao jesam li ja spremna ići na godinu dana. Ja sam rekla da. Tako da nisam imala zapravo nekih dvojbi. Znaš li što te to točno tamo čeka, gdje ćeš stanovati, hoćeš li imati hranu, kako će izgledati tvoje radno vrijeme, ako možemo reći radno vrijeme, jer za ovo nisi plaćena, jel? Tako je, da, nisam plaćena ekonomski, jel, ali mislim da ću imati jako puno benefita zapravo od tog. Pa znam otprilike da prvih mjesec dana će biti, ajmo reći, akomodacija na klimu, na uvjete. Tako da ćemo prvih mjesec dana, djevojka i ja koja idemo Marta, ćemo imati svaki dan po 3 sata dnevno intenzivno španjolski dok mi ne budemo dovoljno slobodne progovoriti kako treba i da nas drugi razumiju. A popodne ćemo animirati djecu dok fratri održavaju mise po različitim filijalama jer oni zapravo imaju jako veliku župu koja ima 22 filijale koje su udaljene 80 km. Tako da je to jako veliki broj ljudi i djece. Tako da ćemo mi svakodnevno imati otprilike 150 djece koje imamo na raspolaganju, koje možemo animirati, radi s njima akademske vještine, socijalne vještine, sve što god je potrebno. Tako da dan će izgledati tako da smo od ujutro do navečer, recimo do 8 otprilike, ajmo reći, na nogama, a iza 8 se ne izlazi baš tamo na ulice, tako da ćemo imati opet to neko slobodno vrijeme. Pa nije toliko sigurno po noći izlaziti tamo. U smislu, po danu nije i mi ćemo uvijek biti u nekoj pratnji. Nije na taj način opasno, ali na večer ako izlazite i ne poštujete te njihove socijalne norme, onda ste u mogućoj opasnosti. Imali straha? Pa nema. Nekako uvijek idem s tim pozitivnim mislima zapravo.
Jer uvijek ja kažem ljudima, pa i ovdje mi se može nešto dogoditi, mogu se razboliti. Ovdje se događaju različite loše stvari, pljačke, ubojstva. Tako da ne mislim da si izuzet bilo gdje da odeš. Ali naravno da treba biti oprezan. Neću tamo raditi stvari koje mi kažu isključivo da ne radim. Naprimjer, eto, izlaziti kasno na večer, držati mobitel kad odem u grad ili gdje se zna da postoje te bande, neću imati nakit na sebi, biti što jednostavnije obučena. Jednostavno pokušati se što bolje asimilirati u kulturu. Koliko si zapravo istraživala cijelu Boliviju, kako je stanje tamo? Evo, malo si nam već to spomenula kroz razgovor, no kako onako Bolivija stoji? Pa evo, Bolivija mnogim našim gledateljima, vjerujem, jedna nepoznanica. Pa je, da dosta ljudi misle da je Bolivija u Africi, tako da nisu toliko upoznati. Pa Bolivija je u biti dosta raznolika. Službeni jezik je španjolski, ali imaju oni različitih svojih nekih jezika. I zapravo tamo gdje ja idem, to je dosta udaljeno od grada. Dakle, od Santa Cruza, koji je jedan od najvećih gradova u Boliviji, sam udaljena 90 km. Tako da su to sve nekako u tim dijelovima dosta teški uvjeti. Zato idemo naravno tamo, jel? Jer dosta ljudi često jedu samo rižu i čaj. Tako da su Voliš dosta... li rižu? Volim, da, sva sreća. Ali ne, mislim, mi ćemo imati tamo osiguranu i hranu i smještaj, tako da neće s tim biti problema. Ali općenito ljudi dosta kažu da žvaču imaju te neke svoje proizvode, recimo šećernu trsku i te neke stvari koje mu biti mogu biti nekoliko sati siti, ajmo to tako reći. Jer zapravo i nemaju toliko novaca da imaju hranu, tako da djeca koja dođu u školu kod fratara imaju jedan obrok koji sadrži meso, povrće, jer kod njih meso nije uobičajena pojava, jer je meso luksuz zapravo. Rekla si nam, znači, španjolsko govorno područje. Tako, u ožujku odlaziš, ožujak je zapravo tu već pred vratima. Pojačano gledaš možda sada španjolske sapunice. Kako stojiš s jezikom? Da, svakodnevno gledam po recimo 4-5 epizoda sapunice i to mora biti meksička, jer u biti recimo jezik koji se govori španjolski u Madridu i Južnoj Americi je dosta drugačiji. Recimo čak i kolumbijski i meksički se dosta razlikuju. Tako da ja sad intenzivno gledam sapunice, što mi je u početku teško padalo, jer nisam sad kak sam i studirala i odvikla sam se tih sapunica. To je bilo popularno kad smo mi bili to recimo u nekoj osnovnoškolskoj dobi, ali sad sam se navikla i znam koja je namjera, jer je tamo najjednostavniji jezik i možeš puno toga uhvatiti. Tako da sad nekako sam najviše fokusirana na to slušanje. Mislim da ću na taj način najbolje u biti naučiti jezik. Kako bi ocijenila sad stanje? S jezikom? Da. Pa, razumiješ? Razumijem. Pričaš? Razumijem puno. A sad za pričanje, sad moram vidjeti kako će to tamo biti, ali mislim da mi neće dugo trati jer imam i dobre temelje. Znam, eto, ajmo reći engleski, ako dobro njemački, isto nešto. Tako da mislim da će to biti ok. Spomenula si Martu, to je cura iz Hrvatske koja ide s tobom. Tako, ona je iz Varaždina. Ona će ti, vjerujem, isto olakšati malo sve to. Pa da, mi se već skupa sad puno koordiniramo skupa. Njoj je isto to prvo volontiranje na tako dugo vremena. Ona je završila pedagogiju i filozofiju, tako da smo tu isto negdje se možemo razumjeti. Tako da si definitivno puno jedna drugoj olakšavamo. Kako je okolina reagirala zapravo na tvoju odluku? Kad si rekla, ne znam, roditeljima, obitelji, prijateljima? Pa roditelji na prvu, mama je rekla, idi ono, rado skuplja iskustva, tata isto. A onda kasnije, kak ja nisam to dugo vremena spominjala jer nije to bilo toliko aktualno, onda kad sam kasnije rekla, onda je majka rekla, joj pa kako ćeš, jesi sigurno zbog zdravstvenog stanja i slično. Ali zapravo podupiru od samog početka i sestra i brat i mama i tata, stvarno su velika podrška i prijatelji i dečko, tako da sa svih strana osjećam podršku. Bez tog bi bilo zapravo teško, ja bi sve jedno otišla i da mi sad teoretski neko ne daje podršku od bliskih ljudi, ali ovako puno lakše. Što prijatelji također kažu ili možda sugrađani kako reagiraju na tu tvoju odluku da odeš na godinu dana posebice? Vjerujem da mnogima onako je malo čudno to što nije zapravo to plaćeno. Pa da, kako gledaju ima različitih na taj volonterski reakcija dug? Naravno. Ja sam srela puno pozitivnih reakcija, ali sam nekako češće srećem da žene bolje nekako reagiraju od dečki. Pogotovo dečki mojih godina često kažu, ajme ja to nikad ne bi, baš imaš
hrabrosti, jer i dosta je ta Južna Amerika prikazana kao da ima puno bandi, otmice i slično. Tako da u pravilu cure dosta bolje reagiraju, a dečki mislim da je to više onako neka opreznost, kao boje se kako će to ispati za jednu djevojku da ide tamo. Ali generalno sam naišla jako puno reakcija, to bi sad mogla dugo o tome pričati. Jako lijepih reakcija, ljudi mi često priđu, jer kako sam bila i na Radio Đakovu i ono, sad se to već zna, onda ljudi stvarno prilaze, dolaze i tako, čak ima ih dosta koji su to priželjkivali u svom životu napraviti, ali eto nisu imali priliku, možda kakvu ja imam sad. Godinu dana ćeš biti tamo, je li to vremensko razdoblje koje si ti željela? Hoće li ti to možda biti predugačko? Kako ti se sada to čini? Pa zapravo je bilo od početka govora eto na godinu dana, jer 3 mjeseca je tamo besplatna turistička viza. Što tako ako da dođeš i odlučiš se nakon mjesec dana da to nije to i ideš kući? Pa mislim da se to neće dogoditi, to me dosta ljudi pitalo. Općenito ja nisam takav tip. Ja vjerujem da će biti teških razdoblja, u to ne sumnjam. Na to nas i fratar, ajmo reći, upozorio, rekao je da prvih mjesec dana je jako teško, grizu te komarci, jako je vruće, puno je vlage, potpuno je drugčija kultura, ideš u nešto nepoznato. Ali kad pređeš taj neki period, zapravo shvatiš, znaš zašto si došao, ako znaš cilj koji imaš, mislim da je to onda puno lakše. Tvoj cilj je, još jednom ponovimo. Moj cilj? Pa dati tamo, u biti cijelu sebe. Nekako mi ovdje to drugčije, jer drugčije jednostavno okruženje, drugčija kultura. Ovdje ako ti pomažeš nekom, onda uvijek kaže joj pazi da te taj neko ne iskoristi, nemoj biti naivna i slično. A tamo mislim da ću moći cijeli dan nekako svoje talente usmjeriti na one kojima je to obitelj ne pruža ono što bi trebala. Uh-huh. Što misliš možda što se tiče tih godinu dana, nećeš zapravo steći radnog iskustva, to jest neće biti plaćeno radno iskustvo. Kako ljudi možda na to gledaju? Pa da, neće to biti neko formalno radno iskustvo, ali jako puno ljudi, baš sam mislila, znači imala razgovor s jednim čovjekom koji je rekao godina dana je zapravo ništa naspram cijelog života, što je zapravo istina. A ja ću tu skupiti jedno iskustvo koje će meni dati bolje vještine, bolju kompetenciju, veću sigurnost u sebe, tako da vjerujem da se to sve isplati bez obzira što ti nemaš možda neki papir ili što nemaš taj, eto, što neću dobiti novac konkretno svaki mjesec, ali ću dobiti puno drugih stvari koje ovdje ne bih sigurno dobila. A novac je, naravno, moramo ipak reći, potreban. Bio ti je potreban i za put. Tako je, da. Pa da, ne samo za put, nego i za neke druge troškove koji se možda na prvo ovako ne vide. Cijepiva, zdravstveno osiguranje, neke druge stvari za put, osiguracija, pa neki određeni lijekovi, pa trebam sad 3 tjedna pit probiotike. Tako da je to sve nekako se mora uzeti u obzir, pa sam ja eto odlučila na neki, ajmo reći, pa jednostavan način. Zapravo sam dolazila pred ljude u svoju župu, u jednu samostansku crkvu u Đakovu. Još su me zvali u neka okolna mjesta, sela, da pričam o svojim iskustvu, zašto sam odlučila, evo kao kod vas sad. Ja sam to jednostavno ispričala, pokazala slike na prezentaciji kako je stanje u Boliviji i zaista puno ljudi je bilo spremno dati dio svojih sredstava u tu svrhu. Zapravo sad nećeš ni otići praznih ruku. Tako je, da, neću otići praznih ruku, ali zapravo sav novac koji sam skupila ću nositi tamo, neću kupovati ovdje recimo što djeci treba, jer je tamo puno niži standard, naravno, pa se puno više stvari može kupiti za iste novce, a imam ograničenu prtljagu, tako da nosit ću najosnovnije stvari. Što si prije znala možda o Boliviji, kako ti se činila, jesi li uopće ikada razmišljala da bi mogla završiti baš u Boliviji? Pa ne, nisam iskreno. Kažem, uvijek sam mislila da će to nekako možda biti Kenija ili Benin. Tamo ide jako puno volontera. I iskreno, ma nisam ni najbolja baš u zemljopisu. Tako da nisam općenito toliko sad puno stvari znala. Znala sam eto da je u Južnoj Americi, da se priča španjolski i to je to otprilike. Tako da eto nekako, sad znam više stvari, ali opet se veselim to tamo vidjeti, upoznati tu raznolikost. Jel? Kažeš, možda si to malo onako priželjkivala Afriku, a što ti je bio sinonim, ajmo reći, onda za Južnu Ameriku prije? Pa nekako možda, moram biti iskrena, plesovi, možda ta neka glazba, puno smo mi slušali tu glazbu, tako da ta neka, ajmo reći, egzotična glazba, to mi je možda bila prva asocijacija. Teško je možda sada već prije, još nisi ni otišla tamo, ali što možda nakon tih godinu dana? Da, to je teško pitanje, to me uvijek pitaju.
Pa sada evo da sam ostala, znam što bi, otišla bi u osnovnu školu ili u srednju školu i radila kao stručni suradnik godinu dana i onda bi položila stručni ispit. To bi mi bio prvi neki korak što se tiče profesionalne karijere, a sad evo ne znam iskreno, vjerujem da kad se vratim da ću možda imati neke druge poglede, neke druge želje, tako da to nekako ostavljam kao otvorenu opciju kad se vratim. Put je sve bliži, kako ideš zapravo? Da, put je sve bliži, još brojim sitno, još 30-ak dana. Idemo od Zagreba preko Frankfurta pa Buenos Aires pa Santa Cruz. Tako da evo sad sam svjesnija da se to sve više bliži, pa onda nekako sam malo i nervoznija, ajmo reći, pred put, što je normalno, vjerujem. Ali gledam sad da obavim sve što trebam, da ponesem sve što mi treba, tako da to su eto nekako više. Ne izlazim toliko ko prije, sam voljela i puno više izaći nešto. Sad sam više, ajmo reći, radim baš te neke pripreme za španjolski, pa gitaru učim da tamo će to dobro doći. Pa počela sam malo i synthesizer da znam makar te neke osnovne dječje pjesmice, pa to onda lako nadograditi. Tako da sam baš na to fokusirana da se što bolje pripremim. Zamišljaš li si možda kako će izgledati taj tvoj dolazak tamo, ti prvi dani? Pa stalno imam neke vizije u glavi, ali mi je teško iskreno zamisliti. Baš mi je teško zamisliti kako će mi biti tamo kad dođem, kako ću se osjećati, kako će mi to biti, ali svaki dan sad u biti samo o tome razmišljam. Jel? Da. Nadamo se da će proći sve naravno u najboljem redu i da ćeš se nakon godinu dana ponovno vratiti u studio pa nam malo ispričati to prošlo. I hvala ti na današnjem gostovanju i naravno mnogo sreće na putu. Hvala i vama i vama puno sreće. A mi smo, naši dragi gledatelji, s Mateom došli do kraja naše emisije. Za kraj vam ostavljamo vas uz Parni valjak, glazbeni hit našeg dana. Tumačiš nebesa, otkud ti pravo na to? I kako to da u život mi se miješaš, a ja te nisam pozvao? Kad pred Boga stanu, vjera ne poznaje zlo. Vjera je ljubav, vjera ne mrzi, zašto ne govoriš to? Vrijeme je Bog, vrijeme svodi račune, to just beating.